Fortnite najteži svetski rekord je upravo oboren. Ovdje je igrao solo squad u rankedu, znači nije protiv botova i uspio da dobije 50 killova. Ceo game je bio lud, ali ono što na kraju desilo stvarno nemam reči. I također, ako ovo gledate pre chaptera 5, event se dešava od 2. decembra u subotu u pola 7 na Sini27 kanalu, tako da obavezno dođite i idemo sad na klip. Boris mi je rekao da pogledam ovaj game, zato što on je vidio ovaj game, nije ni on, nije mislim pogledao do kraja, ali rekao mi pogledao pola game i rekao da je jako lud game. Tako da odjedim 67 ljudi. 67 ljudi živo i kao da dobije 50 kilova. Okej, ovdje je samo nešto specijalno. I igra na kontroleru isto, tako da ne znam kako na kontroleru što dobije 50 kilova. Stormflip. Iskreno ga Stormflip 4 puta, 5 puta tikova, lik bi već bio dead. Medkit. GG, ubijem ovog random lika. To je bio controller bot, iskreno je bot za kontrolere. GG's. Zeleni pump, da meni oko zeleni pump hita bilo bi lepo. GG's. Dobro, naravno ovo je CD u Unrealu također, tako da nema robota, ovo je ranked Unreal. Tako da sve je, konate, sve su dosta dobri igrači, da budeš Unreal moraš biti dobar. Oh my gosh, šta bi pričao iza. Šta ovo je priča Stefani? Ajde čuti, gledam ovdje game, ovo je priča Stefani. Ali za sada iskreno, od 50 ljudi živo on ima 8 kilova i treba dobije 50 do kraja. Ovo ih ubija, znači priča na Discordu s ovim likovima, ovo je priča Stefani, a ovo ih samo u gameu kline. Oh my god, ide ovo. Šta ove likovi rade? Kako uopšte ovo Unreal game? I za sada ima 49 ljudi živo, možda zapravo bude rebootova, zato što tako isto možete dobijeti više killova, ali vidjet ćemo. Ovo je samo build fight. Ovo je clean build na kontroleru. Oh my god. To je bilo nasty. Peace control uzme ceo box muzov skoro. I nula pinga naravno. Nula pinga vidimo, baš je nula pinga, ni ne pomera se. Samo stavio nula, okej. Čovjek koji nemaju ni freaking loot, samo minis i grappler. Samo ih ubija, ove koji pričaju, iskreno ovi u pozdravu malo nerviraju, ali šta se radi. Još se nije fokusirao izgleda, izgleda da sad još ne konta. Znaš da ima 14 killova, nije toliko ludo. Boom. Ladno, nula pinga, oh my god, ali je clean s nula pinga. Okej. Već dvojicu ubije, znači pola tima već cleano. Jednom šućio boks, ušao mu boks. GG's, oh my god. Oh my god, ovo je bilo lepo. Ovo je bilo prelepo. Izašao lik iz boksa i onda samo boom. Ovo je zapravo bilo nice. Još jedan lik. GG's, opazi, pazi. A, lobby ih zasmaraju u Discordu, pusti čoveka da igra. Okej. Još jedan tim. Znači samo tim. Vidio, pomerio se lik 50 metara, još jedan tim. I ništa se ne boji da napada. GG's, već jedan dead. Okej. Waller. Sad ćemo se penjati gore. Što priča rent? Kako da plaćio kuću? Neku bušu. Easy air strike, dobro to lako da se izbegne. Još jedan rift. Dolo ovdje mi sada ima dva tima, zato što neko baca ove air, kako se dobro, air strike-ove. Neko se rifta, neko boler, okej. Ovdje sad ima jedno 3 lika, ne znam više ništa se dešava. Oh my god, beži. GG's. Oh my god. Nema shield. GG's. Iza piramide. Nice. Kako na kontrolera ovako lepo pega. GG's. Oh my god, ljudi. Kako veliko uspeo, ovo zapravo ludo. Sad vidim zašto me Boris rekao da pogledam ovaj game. Tu je jedan okon. Neko se heal. GG's. Oh my god, bro. 22 kila, okej, sada verovatno kontate. Sada verovatno već malo razmišlja kao VTF 22 kila. I još ima 27 ljudi živo. Ko je najsedit? Predikto ga lik. Pazi. I don't se ti da mi ono, oh my god. Kako će ih ubiti? Ha? Avion eksplodirao. Avion eksplodirao, nisu ni izašli, okej. I sad svi imaju onako 50 HP-a svako. Ali ovaj se ja hivim. Ne bežiš, GG, deci. Nek beži grapplerom, kao nećete vidjeti. GG's, oh my god, ali ovo je nice kada pump tako hita, uff. Kad oko neko leti, onda ga hitaš pumpom, toliko je nice. Ovo, ja mislim nula pinga. Full box. Oh my god, koliko... Pogledajte za ovaj krug, to je sve drugi čovek. Znači 1, 2, 3, 4, bukvalno 4 ljudi tu. Okej, pažno. Healaj se, minis, pop minis. Malo ga samo hita, okej. Bush. Lik se ni ne healuje, ni ne pokušava da popa minis. Vidi ovo. Tako, peace control, okej. Oh my god. Ima jedan rift ako treba da pobegne, mada mislim, iskreno mislim da ne želi da pobegne zato što... Konate, sad već malo čuti, da li sad već ne priča njima. Sad vjerojatno hoće samo da dobiješ što više killova, čak i da umre, ono šta se radi. Oh my god, popa još jedan mini, please. Please, stoja mu tu 4 mini, niko da ih popa. A imao je vremena. Nice. Nice. Oh my god, kako je edit imao. Come on, finish, come on, finish. Nice. Nek se dropa. A svi imaju toliko užasno load, pogledajte, ovo svi samo dropaju grappler i zelene ganove. Ali dobro. I dalje, kill i kill. Ovo je sada dvojica, mislim da su ostali tima. Ima lik 29, ima 30 HP-a i fajte se ko da je max. Baš ga briga, on samo puše, ulazi i dame key. Aj, čuti Discord više. Šta priče iza? Iza. Grapplerom. Oh my god, no, za malo. Pop mini. Ovo, znači, ja ni ne dišem. G, konačno, GG's. Ubio ovog lika. Ovo kad gledaš samo ne možeš diš 27 killova za sada. Još ima, mislim još ima 20 ljudi živo u gameu. 28 killova ima. Ovo je posljednji stima. Samo moram ga nađe. Gdje je on statičan lik? Ispod. Tu je. To je njegov zid. Oh my god, to je to. Njegov zid, njegove stepenice, GG's. O, ne možeš lepo da ih hita. Nice. One shot. Kako odmah lik sa 0 pinga, znači sa 0 pinga i s 30 pinga drugačije igrice, GG's. I sad ovo još jedan tim dolazi, pogledajte, ovo je jedan fajta i odmah sledeći tim. Okej. Papa big. 29 killova. Uuuu, pravo box. GG, svakog ubio, još jedan. Heroji ovim izaz neki provi sad kad ih ove sve klina. Bush. G. Uuu, sledeća, oh my god. O, kako olik uspeo, iskreno svaka čast. Ovo je ludo. Boom. I heala. GG's bro, oh my god. Kako brzo edituje na kontroloru, ja ne znam. Ne igram na kontroloru, ali ovo je stvarno. Holy shit bro, this is actually about to be crazy. Da, evo, sad je skonto, sad kaže možda dropa 50. Wait a second. Znaš ti ima 33 kila je ludo. I još ima 17, kako zove 17 ljudi žive, evo, neko se rebooto, 18 ljudi, sam rekao. Naravno, kad se neko rebooto, onda može dobiti 1 kill. Tako da ne čudima. Oh my god, ovdje niko njega ništa ne hitaju, ali zato onih. Finišaj, nešto je ovo. To. Iskreno, ovakav loadout nisam vidio baš. Rift to go i... Kako se zove... I grappler i onda samo Scar. Ne znam da li više voli Silent Scar ili običan, zato što meni je običan bolji. Ali možda više voli Silent. Još jedan, da evo vidi sad govori, moraš da ostaviš likove za reboot, da. Mora biti likove za reboot, da bi dobiješ više killova. Konačno nešto Discordu pametno da mu kažem. Oh my god, njegovo sve, njegov ceo box. Njegov ceo box, njegov pod, oh my god, nula pinga, wow. Niti sad da ga sruši, GG's. Wow, they suck too. Wow. Kaže, možda se. 37 kills. 37 killova i još 14 ljudi. Oh my god, lako je edit na kontroloru, nije ljudi, nije lako. čini vam se možda, ali ljudi, čak i s time ovako da igra na kontroleru, ko to može? Nikad nisam vidio neko igra na kontroleru ovako klin. Ima i čagi, aha, okej, dropo je sad riftove, sad nosi čag-žag. Okej. Znači, ovo će više healova, sad ono bude da igra više save. Zato što riftove bi više nosio do puša, ali sada kontate. 10 ljudi živo, nema baš ništa biš do puša. Čekaj, kako dobiti 50 healova ako ima 10 ljudi? Mora biti revolt opet. I bole jedan. Kako mi ne pušem nikoli? GG's, GG's, ovaj lik drži prekim papir u ruci. Džabe ti papir, nema šta da bildaš. Ako si dead, ne možda bildaš. Spamaj. Još jedan bush. Skinamo bush. Oh my god. Koliko su klin ovi pump shotovi, šta je ovo? Toliko je klinka, neko se... Ouu, 27 HP-a. Oh my god, 27 HP-a. Lik je one shot, lik je one shot, ali ima čag. To lik, oh my god. Oh my god. Ovo je previše blizu. Okej. Ono sad još opet nalazi njegov box. Popa mini ovde. Nije pokušao da popa Chug Jug, mislim dobro. Iskreno, nice. Iskreno može čak i to je bolje. Znaš što mini može samo na brzaka, ali čag mora da čekaš. Ako može neko pobeći gore, može čak ima fora da popa čag. Ok, da, sad će pokušati, da, ok, nice. Ali ako neko krene grapplerom, ok, uspeo je. Da se kažem, ako neko krene grapplerom, onda morat će da prekine, ali... Uspeo je, evo ga ovdje sad, full team. Evo, neko se reboota, njemu je to dobro. Njemu je zapravo to dobro što neko reboota. Oooo, ne! Ne, da je to bio pumpling build, dead. P90. Ali lola pinga, ne može da probije P90. GG's. Ovo lik isto one shot krekovanje. I evo ga, 10 ljudi živo opet. Tako da sada zapravo može dropati 51 kill. Ako se niko drugi ne poubija. Nice. Tu se neko heala. O, tu se svi healaju. Oh my god, svi su toliko low. Gle ovo. Svi su toliko low. Oh my god, svi su toliko low. 45 killova. Jo, glave loot. Oh my god, bro, we actually have the 50 bomb. No, vidite ljudi kaže, on sad već konta kaže dropat ćemo 50 bombu. Mislim, vidjet ćemo. I dalje ima fore da umere kontate, ali... Ako ovako daleko stigneš, onda ne možeš umeriti, realno imaš moć sebi. Oooo, baca Olivim Filipa. Beži. Oooo, vidi sad on baca ove. Okej, to je zanimljivo. Ne znam zašto toliko switcha loot. Izgleda, ne znam, možda što je kasnije u gameu. Sad uza ove porta riftove. Što ja nikada bi nosio ovo, okej. On mi izgleda dobro. Okej, tu si healovik. Otkud sad popad. Koliko clean. Okej. I evo ga, sad je već blizu ljudi. 1 vs 4 tim. To jest 1 vs 4 lika, ceo tim. I dalje nosi Silent Scar. I sad uzeo grenade launcher. Okej, ne znam zašto toliko menja, ali okej. Ovo mi izdaje bolje. Da li će ga ubiti, neće ga ubiti, nije uspeo. A možda ih spamuje tu malo sa granatama. Ima fore. Oooo! Uuu, nokova je. Jes mi da neće nokovati. Okej. Oh my god. Imamo, znam li će da umre na kraju? Mislim, znam da neće umreti zato što... Kontate. Nema šanse da umre sada. Ali zamislite. I dalje nije nikog ubio. Ovaj će sad možda čak njega healati. Ti imajte što je nokovo. Da, vjerojatno već heal on. Okej, jedna granata hita. Još jedna. Oh my god, nice. I sad je tu dole 2 lika, ja mislim. Ako je ovog nahilao, ako nije, onda je samo 1. GG's. To je bio... Ne znam da li to je bio... Ne, to je novi. Znači i dalje lik nokovan i sada je 1v1. Ne, nije. Još 3. 3. Ovo je nokovan, možda čak heala, možda je healan i onda samo pobjegao, ne znam. Zato što imam osjećaj ko da je ubio već 3 lika iz ovog tima, ali izgleda nije. I zona također se dosta smanjuje. Aaaa, nema više raketi. Evo ga, noko jednog. Findešat će ovog. Oh my god, Lika sam malo izlejzero. Lika sam malo izlejzero. I to je to, jedan okovan i sada je on ostao protiv ovog lika, one in one. I ova će mislim biti zato što one in one konate. Full damage 15, oh my god. What the fuck, umriće. Možda zapravo umri, ja ne znam. Ja ne znam da li će on upričiviti ovaj game. 10 HP-a, 12 shielda. Oh my god, beži. Lika, ako ga vidi jedan AR hit, on je gotov. Oh my god, 3 HP-a, no way umriće, lik će umriti ovaj game. Oh my god! Vino, ja sam mislim da će moći čak umreti. Oh my god! Ja mislim da sam više nikada izdestim u Fortniteu. Ovo je... Wow, ovo game još na kontroleru.